izvješće Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo tijekom protekla 24 sata. Održana 32. sjednica Općinskog vijeća u Dubravi. U Radoboju predstavljeni aktualni i novi projekti koji se provode na području općine. Nova izložba u CKT-u Europan u Hrvatskoj 1990-2020. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate podnevne vijesti televizije Zapad. Donosimo izvješće Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske o dnevnom broju oboljelih. Na području Zagrebačke županije danas je zabilježeno manje novih slučajeva zaraze koronavirusom nego tijekom jučerašnjeg dana. U posljednja 24 sata zabilježeno je 505 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 3046. Među njima je 780 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 73 pacijenata, a preminulo je 14 osoba. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo Zagrebačke županije, na području županije trenutno je aktivno 286 slučaja, a u odnosu na podatke od jučer oboljelo je 26 osoba. U Dubravi, općini na istoku Zagrebačke županije, održana je 32. sjednica općinskog vijeća. Na sjednici se raspravljalo o trenutnom stanju općini kao i aktualnim projektima. U općini Dubrava u prostorijama vatrogasnog doma Zvekovac održana je 32. sjednica općinskog vijeća. Okupilo se 10 od 15 vijećnika, a na dnevnom redu našlo se 15 točaka. Načelnik je posebno istaknuo posljednje dvije. Prva se tiče odabira izvođača radova za rekonstrukciju i obnovu društvenog doma u Grabercu. To je samo nastavak ulaganja u naše naselje, u naše društvene domove. Sad je na redu naselje Graberec, radi se još aktualno u naselju Ladina na društvenom domu, radit će se i u Staroj kapeli, i u Brezju, i u Bađicu. Posljednja se točka na dnevnom redu sjednice ticala odabira izvođača za izgradnju rasvjete na glavnom mjesnom groblju. Ono što bih iskoristio da se unazad nekoliko mjeseci dogodilo nekoliko prekršaja i prestupa na našem mjesnom groblju u Dubravi, stoga smo se odlučili u pokretanje izgradnje rasvjete, a uskoro će doći i kamere ne samo na mjesnom groblju u Dubravi, nego diljem općine kako bismo imali ipak pod nekim nadzorom i pod nekom sigurnošću da se ne dogode kakvi prekršaj ili devastacije. Među ostalim govorilo se i o sustavu civilne zaštite, javnim potrebama u vatrogastvu kao i u sportu, a jednom trgovačkom društvu i jednom ugostiteljskom objektu otpisane su najamnine za vrijeme obustave rada uslijed pandemije. Za člana povjerenstva za procjenu šteta od prirodnih nepogoda imenovan je Dražen Dragija. Dražen je inače inženjer građevine, a znamo i sami da su jedna od nepogoda dolazi i do oštećenja na građevinskim objektima kao što je bio i potres i prema tome potrebno nam je znanje jednog stručnjaka iz područja građevine. U potresu 29. prosinca nastalo je nešto manje štete na građevinama javne namjene, a od strane građana zaprimljeno je 30 prijava oštećenja na stambenim objektima koje su proslijeđene županijskim i državnim tijelima. Načelnik općine Radoboj, Anđelko Topolovec, otkrio je nove projekte planirane za 2021. godinu. Budući da općina nije pretrpjela značajne štete od potresa, u mogućnosti je fokusirati se na druge aktivnosti, poput brige za starije članove zajednice te suradnju u sektoru poljoprivrede. Načelnik općine Radoboj, Anđelko Topolovec, upoznao nas je s projektima koje se planiraju u 2021. godini, pri čemu će se dio njih financirati sredstvima Europske unije. Jedan je adaptacija i izgradnja planinarskog doma u Radoboju, drugi je vatrogasni dom u Jazenama, znači vrijednost ta dva projekta je negdje oko 11 milijuna kuna kad izbrojite. Osim tih EU projekata još imamo završetak radova, građevinskih radova na kući Zagorski Štruklje i imamo završnu fazu našeg muzeja, treću fazu muzeja, kao i završnu fazu i uređenje kuće Vinove loze. Općina Radoboj nastoje brinuti o starijim skupinama stanovništva, stoga su pokrenuli projekt Aktivni i nakon 65.
To je još jedan europski projekat kojeg smo prijavili ciljeno i usmjereni na našu iskusniju populaciju, znači ljude 65 i više, i željeli bi da kroz ovo vrijeme korone da njim omogućimo čim više aktivnosti prilagođene normalno njihovoj dobi. Načelnik je istaknuo da su podržali ideju suradnje na području poljoprivredne proizvodnje. U Zagorju su male parcele i da ljudi jako mogu teško živjeti od same poljoprivrede, i da njime to kao samo jedan dodatni izvor financiranja i zarade uz nekakav osnovni posao koji rade. Pa zbog toga evo, ideja je od jednog OPG-a iz Ivanca koji je u suradnji sa Podravkom ima zadatak pokriti ovo područje i omogućiti na tim malim parcelama, evo, svim zainteresiranim poljoprivrednicima, da li OPG-ima ili fizičkim osobama, da uzgajaju određene sorte povrća i za koje je zagarantiran otkup od strane Podravke. Osim svih navedenih aktivnosti, Radoboj nastoji iskoristiti i turistički potencijal posebice vezan uz biciklistički turizam, muzej Radboja i hižu zagorskih štrukli. Ministarstvo unutarnjih poslova krenulo je sa provođenjem modernizirane kampanje Manje oružja, manje tragedija. Putem nje žele se potaknuti svi oni koji posjeduju ilegalno oružje da ga dragovoljno predaju, bez ikakve kaznene ili prekršajne odgovornosti. Na tu temu građanima zaprešićkog područja obratio se načelnik policijske postaje Zaprešić, Matej Šučur. Poštovane građanke i građani, policijski službenici policijske postaje Zaprešić u suradnji s policijskom upravom Zagrebačkom kontinuirano kroz godinu provode akcije ravnateljstva policije, ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske, Manje oružja, manje tragedija. U predstojećem periodu, u mjesecu ožujku 2021. cilj nam je potaknuti vas na dobrovoljnu i bez ikakvih sankcija povrat oružja koji će se provoditi, znači, na postojanom području policijske postaje Zaprešić. U suradnji sa jedinicama lokalne i područne samouprave, općinama i gradom Zaprešićem. Sama akcija provodit će se, kako sam već rekao, na području općina, konkretno i u prostorijama samih općina, dok će se na području grada Zaprešića provoditi u zgradi policijske postaje, naravno uz sve sigurnosne mjere. U CKT-u je otvorena izložba posvećena transeuropskoj organizaciji Europan. Posjetitelji na njoj mogu vidjeti izbor nagrađenih radova domaćih i stranih arhitekata. U galeriji Modulor u CKT-u otvorena je izložba Europan u Hrvatskoj od 1990. do 2020. Europan je transeuropska organizacija koja provodi natječaje za inovativnu arhitekturu i urbanizam za arhitekte do 40 godina starosti. A radovi izloženi na 21. panelu su na neki način presjek 30-godišnjeg razdoblja njegove aktivnosti. Izložba je posvećena 30. obljetnici Europana Hrvatska. Prikazali smo samo dio radova, otprilike polovicu onih radova koji su na hrvatskim lokacijama, a nismo mogli radi prostornih datosti pokazati radove naših arhitekata koji su dobivali nagrade u Europi. Dakle, ovo što vidite, to su strani autori, posebno smo ponosni na naše autore koji su dobili nagrade u međunarodnoj konkurenciji. Zajednička je ovo platforma stručnih udruženja Europe u organizaciji međunarodnih arhitektonsko-urbanističkih natječaja. U svakom se ciklusu srodni izazovi različitih lokacija provjeravaju kroz sinergiju kreativnosti mladih arhitektonskih snaga, pridonoseći svojim prijedlozima unapređenju kvalitete života u gradovima i ruralnim područjima Europe u skladu s najnovijim promišljanjima o urbanizmu, razvoju, produktivnosti i ekologiji. Danas u ovim epidemiološkim uvjetima mislim da smo postigli maksimum, da smo dobili ljude koji zaista znaju o čemu se radi, osnivače, počasne članove, bivše predsjednike, predsjednike asocijacija arhitektonskih, i čini mi se da je to jedan jako vrijedan događaj.
Ovaj zaista impresivan izbor arhitektonskih ostvarenja, odnosno nagrađenih radova, možete pogledati sve do 12. ožujka. Grad Zaprešić otvorio račun posebne namjene humanitarne aktivnosti za pomoć građanima Zaprešića stradalima u potresu. Do danas, 26. veljače u 8 sati, na račun je uplaćeno 537.127 kuna. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja podnevnih vijesti. Pratite nas ponovno u 17.30, a do tada, ugodan dan i doviđenja.